Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Fino i vino. U današnju epizodu krećemo iz zaleđa Zadra, gdje smo stigli kako bismo čuli priču o obitelji Vrsaljko te doznali više o Nadinskoj rani, njihovoj vinskoj i vinogradarskoj perjanici. Evo, u zadnjih nekih 10-15 godina, drago mi je što uopće to mogu reći. Ja sam jedan od pionira u vinarstvu iz zadarskog područja, iz Zadarske županije. Inače, ovdje u Nadinu su najzastupljenije sorte Sirah, Merlot, Cabernet Sauvignon i od bijelih sorata Maraština. Tako da, to su sve visoko kvalitetne sorte i mi zbilja imamo ovdje Bogom dano područje koje daje fantastične rezultate. Put do fantastičnih vina popločan je brojnim usponima i padovima, pa nas je zanimalo kakvi su bili Željkovi vinski počeci. To je bilo grozno. Bilo je zbilja teško. Mi smo ovdje područje koje je bilo ratom pogođeno i mi nismo niko krenuli sa nule. Mi smo bili daleko ispod nule, tako da mi kad smo došli na nulu, mi smo već feštali. Tako da bilo je stvarno teško iz tog razloga jer nismo imali ništa, morali smo stvoriti sve. Ali evo, rad, trud, opet nekako izgurali smo i došli smo i do puno etiketa iz ovoga kraja i eto, ponosan sam što sam bio jedan od tih koji su to započeli, tu priču. Ja sam bio profesionalni vatrogasac. Radio sam u državnoj intervencijskoj vatrogasnoj postrojbi. To je jedna postrojba koja radi na području cijele države. Tako da, eto, na svim katastrofama ja sam bio i to mi je bio posao, to sam radio 26 godina. A prošle godine otišao je u mirovinu i odlučio svoj život u potpunosti posvetiti proizvodnji vina. Nadinska rana je kupaža Siraha, Merloa, Cabernet Sauvignona. Inače, ona je naš brand i to je vino koje je i kod ljudi najpoznatije, jer na kraju mi smo i prepoznati kroz to vino. Ime je, znači, povijest ovoga mista i način života tih naših predaka iz ovoga mista. Ja sam to htio nekako staviti sve u to ime toga vina i zato se to vino zove Nadinska rana. Inače, mogu to objasniti ovako ukratko. Nadin je, ima stvarno jednu burnu i bogatu povijest, nalazi se na jednoj kroz povijest vojno-strateškoj kvoti, tako da sve vojske su nastile osvojiti. Drugi razlog je prije, kroz povijest, imati lozu, to je bilja ovako, težački život, jako težak. Sve se radilo ručno i ti našim težacima uvijek su bile nekako ruke krvave i žuljevite, tako da eto, htio sam u to ime staviti tu povijest ovoga moga mista i način života tih mojih predaka i svih ljudi iz ovoga mista u to ime. Željkova vina prvo su se našla na policama metroa. Sa metroom sam počeo raditi, oni su me uzeli kad mi je bilo najteže, kad sam bio na početku, kad sam bio u startu. I to mi je tada jako puno značilo i to možda ti ljudi danas koji rade u metrou nisu svjesni koliko su mi pomogli u svemu tome. Zašto? Zato što su mi bili ipak jedna referenca. Ja sam bio tada na početku, bio sam mali vinar, i sad smo mi još uvijek mala vinarija, ali tad smo još bili nepoznati, niko nije znao za nas. A danas se ova Nadinska vina ispijaju i van granica Lijepe naše. Evo sad mi smo nedavno uspjeli Francuzima prodati nešto vina i tako da evo to će sada krenuti prema njima. Što mene izuzetno veseli jer Francuzima prodati vino to vam je otprilike kao da Eskimima prodajete frižidere, tako da to me veseli i to mi je drago. To je krenulo sa jedne večere u Zagrebu i tako to je. I inače ljudi koji su uzeli neke tamo francuske dvorce sa Michelinovim zvjezdicama i uzeli su to vino, što mene izuzetno veseli, eto, da pokraj svih francuskih vina da su i nas uvrstili u svoju vinsku kartu. To ni malo ne čudi s obzirom na to da je grožđe uzgajano u Nadinskom blatu, položaju u kojeg se zbog kakvoće tla i klime smatra jednim od najviše ekoloških u Hrvatskoj. Posla ima, kaže Željko, što u vinogradu, što oko vinarije. Stoga sada znate gdje ga uvijek možete pronaći.
ne možete ništa ne raditi, tako da to ja ne doživljavam da je to nešto teško. Meni je to gušt, meni je to izazov, tako da eto, ja na to. Ja sam još uvijek u tome entuzijasta. Svi mi radimo za neki novac jer drugačije ne možemo egzistirati, ne možemo funkcionirati. Ali, znate kako je rekao naš Mladen Grbić, nije u Šoldima baš sve. Eto. Ima nešto i u drugim stvarima.